Marija Dejanović. Za mene, koja je odlučila ostati tamo. Postoji osoba koja je postupila drugačije. Živi mojim životom, uvjerena da je njezin i da su ostali životi tuđi. Sjedi na kauču s kojeg sam ustala onog jutra kad sam pošla na avion i piše moju knjigu. Svakako ne ovu. U jednom je trenutku trebalo odabrati između navike i potrebe. Sebe i sebe. Presudile su tvoje tamne oči, rasplomsane propuhom sobe u kojoj je netko otvorio vrata i prozore. Oči, dva kamina u koje sam sretno uskočila. Statične i pokretne kao stolice za ljuljanje. Nekad nazove moje prijateljice. Govore joj meni nepoznate tajne. Planira s njima kratke izlete na mjesta na kojima nisam bila. Proljetno čišćenje, kavu i kolače u susjedstvu. Mnogi od tih planova doista se ostvare. Nema dvije bijele mačke, jer misli da preferira pse. Njihova odanost u teoriji umanjuje njezin strah od napuštanja. Jednom će okupiti sve moje prijateljice i one će se međusobno upoznati. Neće to biti na dan mojeg odlaska. Kad se taj ljupki čopor formira, napokon će biti spremna posvojiti psa. Kako je lijepa njena samoća kad se promatra. Nesvjesna je sebe. Zato je nepokolebljiva. Ne znam kako ili kad, ali jednoga dana pokucat ću na njezina vrata. Ili ona na moja. Ti ćeš otvoriti. Pitaćeš me gdje sam bila.